Poručniče, pa di si potego Kosovo? Od kad smo ga osvetili? Bježi, Vuko! Vladimire! Pali! Na mjesta! Огонь! Vladimire, bolje gađa, jadite ne znali. Hoću turski barut da potrefim. Razumijem, vojvodo! Požuri, đavole! Spremno, vojvodo! Pali! Огонь! Огонь! Pomisli, na primjer, da nam je knez naredio da se vratimo. Pa što odmah ne kažeš, sunce ti poljubim? Dobro si mi pomenuo njegovo visočanstvo. Aj, probaj još jednom, pa nek je sa srećom. Aj! Aj, Bož pomoći. Napred! Tajna! Evo sada idući! Naprijed! Vladimire, ruka ti se pozlatila. A sad ko je Crnogorac?